Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, srdačno vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret. 4. je prosinca i ovo je prva emisija u Došašću. A u Došašću najprije ugošćujemo jednoga mladoga čovjeka, 23-godišnjaka. Naš je gost Marijan Tustonja. On je upravo promovirani prvostupnik socijalnog rada, rođen u Novoj Biloj, a odrastao u majčinom selu od 7. godine. Marijane, dobrodošao u našu emisiju. Hvala, draga Višnja. Hvala vama na pozivu i pozdravljam sve slušatelje Radio Postaje Mir Međugorje. Mi u najavnici ove emisije kažemo kako u susretu susrećemo poznate ili manje poznate ljude, ali svakako zanimljive i vrijedne pozornosti. Nekada davno u nekom prilogu koji sam snimala u majčinom selu imala sam priliku čuti i tebe i već tada sam pomislila koliko je bogatstvo tvoga života iako si tako mlad i kako bi bilo lijepo da ga nekada podijelimo s našim slušateljima. A sada kada si evo dobio prvu sveučilišnu diplomu, od srca ti čestitam i zahvaljujem što si došao. U svakom slučaju čast mi je što mogu danas sudjelovati u vašem programu i zadovoljstvo što mogu s drugima podijeliti svoju životnu priču. Inače, ovo je vrijeme darivanja, mnogi tako kažu, pa onda odlaze u shopping centre, gledaju sve ono tamo što se nudi, ono blještavilo, onaj sjaj, one lampice i misle da je ako tamo ono što kupe, da je to vrijeme darivanja. Međutim, neki će se sjetiti i darivati neke institucije kakvo je majčino selo, pa će djeca koja žive u majčinom selu imati hranu, odjeću, moći se školovati, ali treba zahvaliti naravno svima i svim onima, posebno je o Praslavku pokojnom Barbariću koji je utemeljio majčino selo. Ti imaš veće iskustvo majčinog sela. Kako se to dogodilo da ti dođeš u majčino selo? Tako je. Evo već 17. godina mog susreta i mog boravka u majčinom selu, jer evo i danas dan pripadam njemu, bez obzira što obnašam dužnost studenta. Moja priča s majčinim selom počinje davne 2001. godine. Nažalost, nisam imao mogućnost upoznati fra Slavka jer je preminuo 2000. godine, što je za mene u jednu ruku bilo mi je žalosno. A u drugu ruku pokazao je svoje djelovanje i bez obzira što nije fizički bio prisutan tu. Jer i danas dan se osjeti njegovo prisustvo ne samo u majčinom selu, nego u cijelom Međugorju. Razlog zbog kojeg sam te 2001. godine došao u majčino selo jest upravo očeva smrt. Otišao s ovog svijeta, ostavio je nas troje, braće i sestara i majku same. Majka zbog različitih životnih okolnosti, nažalost, Bosna još uvijek trpi, mogu reći, maksimalne nemogućnosti, za razliku od Hercegovine, ako smijem to reći. I u to vrijeme majka nije imala nikakvih financijskih prihoda, tako da nije, nažalost, imala mogućnost da se brine o nama troma. Prvo su otišli brat i sestra u ustanovu Majčino selo, nakon toga bili smo ja i ona onako malo više povezani, tako da me nije dala do zadnje dok nije uvidjela mogućnost, to jest nemogućnost brige o meni. Došao sam u majčino selo, znači 2000. godine, sjećam se kao i danas, 8. mjesec, ovdje čalopek, što bi se reklo, svi znamo kako grije sunce ovdje ovaj krš. I upisao sam se u drugi razred osnovne škole. Nisam imao nekih velikih nesuglasica, dapače dosta ekipa, ako smijem tako da kažem, osnovnoškolci su me prihvatili bez većih poteškoća. Boravak u majčinom selu sam po sebi nije bio lagan, u smislu odrastat bez oca, nakon toga bit u neku ruku odvojen od majke, svakom djetetu ne pada dobro. Ali uz Božju pomoć tu moram reći zahvalit nebeskoj majci Mariji koja je bdije i danas dan nad nama, Fraslavku kao u jednu ruku drugom ocu, znači što ga je Bog nadomjestio na mjesto mog biološkog oca, da sam uspio prevladati sve nedaće ovog svijeta. Koliko vas je bilo u kući u kojoj si smješten po dolasku u majčino selo? Tad u to vrijeme bila je
ružna je reč, velika potreba za smještajem, i, a selo ima stvarno velike kapacitete, tako da je u sedmoj kući nas tad bilo čak 14, od kojih sam ja bio najmlađi. Tako da je u startu moja teta, Blagica, oduvijek gajila nekakve, ajmo reći, simpatije veće prema meni nego prema ostalim ukućanima, i u neku ruku je dosta djelovala zaštitnički prema meni, s obzirom da su većinom ostala djeca, većinom muška djeca, bila od 14 pa do 18 godina, a ja sam u to vrijeme imao jedva 8. Tako da je dosta, u tom periodu otkrilo se da imam i bruh, pa sam trebao na operaciju, ustanovilo se da imam poteškoća sa vidom, tako da sve te nedaće upravo ona zaštitnički djelovala na mene i čuvala me od različitih neugodnosti, ajmo reći tako, jer 14 ljudi pod jednim krovom, ne možemo reći da nema zavrzlama, ali nastojala je da me zaštiti kao prava majka. Tko je još bio osim nje u toj kući, jer obično su dvije odrasle osobe? Tako je, tad je selo imalo drugačiju percepciju, tako da u to vrijeme uz Blagicu, tetu, odgajateljicu, djelovala su i dvojica odgajatelja. Danas to nije praksa, znači danas imamo uz civile i časne sestre, tako da su većinom odgajatelji ženske osobe. U to vrijeme, vjerovatno, pretpostavit ću, pošto je 14 muški bilo u kući, da je upravo istog razloga bila potreba za odgajateljima, tako da je tu bio i Marinko i Ivan, mi smo ga zvali Ivan Brada, koji su čuvali nas i usmjeravali u pravi put. Kako je to bilo, dakle, doći u tu vruću Hercegovinu, što si već istaknuo da je bilo neobično, ali kako je to bilo biti u jednoj drugoj kući, novoj kući, 14 djece, oni svi odrasli i veći, daleko od svih onih ljudi koje poznaješ, daleko mama, kako si se osjećao? Pa definitivno ne mogu nijekati da mi nije bilo ugodno. Jer odvojit dijete koje je te dobi 8 godina od biološke majke nije jednostavno. Ali u to vrijeme odgovarajuće osobe su uz odgovarajuće konzultacije uvidjeli da je jedini napredak za nas troje u toj situaciji bio smještaj u instituciju. Jer ako razmišljamo nekako u budućnost, vraćamo se u 2002. godinu, gdje bi ja danas bio? Da sam ostao u toj sredini u kojoj je majka živjela. Bez osiguranih financijskih sredstava, bez osiguranih životnih uvjeta, jer pozovimo se na sve zakone koji danas djeluju u Bosni i Hercegovini, od konvencije, zakona o obiteljskom zakonu i ostalo, možemo reći da je sukladno tim zakonima potrebno osigurati djeci svu potrebnu brigu i osnovne životne uvjete. Jesi li već tada bio toga svjestan da je to najbolje rješenje, tako mali? Bio sam kivan kako na osobe koje su utjecale na odluku da me odvoje od majke. Bio sam kivan na majku što je dopustila to. A opet u to vrijeme stvarno sam žalio zašto su me odvojili od majke. Ali sad, gledajući u prošlost, moram reći da u jednu ruku stvarno zahvaljujem svim tim osobama i na kraju krajeva majci što je dopustila takav nekad pothvat i što sam došao tu gdje jesam. Jer sigurno danas ne bi izrastao ovakvog pojedinca, ne bi imao ovakvu životnu priču i ne bi se uspio izboriti i evo na kraju krajeva završiti 3 godine fakulteta. A kako si upoznao Fraslavka Barbarića, budući da je on već bio preminuo, a ti si ga odmah spomenuo na početku razgovora i čak zažalio što ga nisi osobno upoznao, ali se isto ga naslučuje da jesi o njemu sve znao ili puno ili dovoljno? Slažem se. Fraslavko, ja ga mogu spominjati dan noć, doista, jer je stvarno osoba koja je u mom životu djelovala na način... Nije bila prisutna fizički, to smo već ustanovili, ali je konstantno kroz moje odrastanje u majčinom selu bila prisutna u svakoj sekundi, milisekundi, ako postoji taj izraz, gdje je djelovala svojim duhom
ne samo na mene, nego na svu djecu, sve djelatnike u majčinom selu. Jer sam Fraslavko je bio vizionar. Prije svega otvoriti u to vrijeme, znači 95. godina je bila kada je majčino selo zaživlo kao institucija, kao dom, osnovati znači 5 kuća, obiteljskih kuća, zamisli takav jedan kompleks, tu jednu ideju provesti u djelo, osigurati znači djeci koja su ostala bez domova, drugu obitelj, drugi dom, da se osjećaju prihvaćenima bez obzira koliko je njihova tragedija iza njih stajala. I sve te osobe koje danas dan rade, koje su radile u to vrijeme, upravo naukom Fraslavka, njegovim djelovanjem, jer ja uvijek moram to spomenuti, Fraslavko je dosta bazirao svoje djelovanje na ljubavi. Sve što činite, činite iz ljubavi, znači citirao je majku Terezu, ali doista je to tako u životu. Jer govorio je i odgajateljima i sa svima njima s kojima je bio u kontaktu da ljubav čini čuda. I doista je tako. Jer bez ljubavi, evo ni majčinog sela danas dana ne bi bilo, da nije bilo njegove ljubavi prema životu. Ljubavi prema pomoći. Ljubavi prema boljem sutra. A tko ti je pričao o njemu? Kroz život dosta smo u kući neprestano znači, govorili o Fraslavku. Dosta sam imao i razgovor sa svojim bratom jer ga je on uspio koliko toliko upoznati. On je došao 2000. godine u majčino selo. Je li brat stariji od tebe? Da, bratu je sad 25 godina, sestra je također starija, njoj je 24 godine. Ja sam znači najmlađi 23 godine. Mislim da nije trebalo puno pričati o Fraslavku unutar u kontekstu osnivatelja majčinog sela. Potrebno je samo osluškivati ponekad i svjedočanstva hodočasnika koji dolaze ovdje. Svjedočanstva osoba koje su smještene kako u Milosrdnog oca, tako i u Čenakolu. Osoba koje imaju neizravan, ali izravan kontakt s majčinim selom. Na kraju krajeva, vas ljudi koji ste svoj život posvetili Međugorju, jer vi svakim svojim činom pokazujete doista ko je Fraslavko bio i neprestano pričate o njemu. Tako da o Fraslavku nije trebalo pričati, ajmo reći, u nekim izravnim situacijama koliko se pokazala njegova prisutnost i njegovo djelovanje kroz neizravne situacije. Moglo bi se reći da je u doba kada je Bog poslao Fraslavka i dao mu takve karizme, da su već nebesa rosila. Pa ćemo sada poslušati jednu lijepu adventsku pjesmu Nebesa od Ozgor Rosite. Nebesa od Ozgor Rosite i oblaci daždite nam pravednika, nek se rastvori zemlja, nek nam porodi spasitelja. Nebesa od Ozgor Rosite i oblaci daždite nam pravednika, nek se rastvori zemlja, nek nam porodi spasitelja. Kriše doći, Kriše doći, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine Isuse. I oblaci daždite nam pravednika, nek se rastvori zemlja,
nek nam porodi spasitelja. Nebesa oto skoro si te i oblaci daždite nam pravednika. Nek se rastvori zemlja, nek nam porodi spasitelja. Gospodine Isuse, Krist će doći, Krist će doći, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine Isuse. Gost emisije Susret radio postaje Mir Međugorje je Marijan Tustonja, upravo promoviran i 1. prosinca je promoviran kao prvostupnik socijalnog rada, rođen u Novoj Biloj, odrastao u Majčinom selu od 7. godine. Marijane, očito si dobro učio kada si se odlučio za studij i tvoj primjer izvanredan. Dakle, i djeca koja nisu u vlastitim domovima, koja su daleko od svojih obitelji, koja su u nekim institucijama, itekako mogu biti normalna i postizati dobre rezultate. To pokazuje, evo, ova tvoja prva diploma. Tako je. Od uvijek sam sanjao da ću se ostvariti u bilo kojem kontekstu i da ću završiti fakultet. Nisam u početku sigurno znao koji ću smjer odabrati, ali bitno je naglasiti ovo što ste vi, Višnja, upravo rekli, da djeca u institucijama, djeca jednoroditeljskih obitelji ili bilo koja djeca koja su sladana određenim nedaćama, da im to treba biti prepreka u životu. Da pače, smatram da mi i ljudi poput mene mogu, ajmo reći, mijenjati te stereotipe. Bravo. Jer ako mi je Bog dao pamet da kroz osnovnu školu dobro učim, kroz srednju školu dobro učim, da također mogu se i ostvariti i na sljedećem levelu, evo kroz studiranje na fakultetu. Moj odabir zvanja nekako... Mogu reći da je povezan i s Božjom odlukom. Nakon srednje škole otputovao sam u Švicarsku. Pozvali su me jedni prijatelji koji su ujedno i dobročinitelji Majčinog sela da mi pomognu na neki način. To se odrazilo kroz boravak kod njih, njihovo preuzimanje kompletne novčane brige o meni dok sam bio u Švicarskoj. Na početku je to bilo 1. godina učenja italijanskog jezika jer sam stanovao u Luganu u Švicarskoj, znači italijanski dio. Nakon godine dana naučio sam talijanski jezik, položio level 2, B2 i odlučio sam se rad pripravnički ispit za upisat studij. No što je čudno bilo, u to vrijeme gajio sam, ajmo reći, dvije simpatije prema dva smjera. Na jednoj strani bio je jedan, na primjer, ekstrem socijalni rad, na drugoj strani bio dizajn interijera. Dvije potpune suprotnosti, ali na kraju... Stvarno sam se jedno tjedan dana dvoumio što odabrat. I na kraju moram reći da nikad odluka neće padat, to jest ići od naše strane. Zamolio sam upravo moleć kruncu 3 sata milosrdnom Isusu da mi prosvjetli glavu šta o to dvoje da odabere. Jer stvarno sam se kolebao čas na jednu stranu, čas na drugu. I jednostavno kroz molitvu Bog mi je pokazao put ka socijalnom radu. Da li je to vezano za moj život kroz odrastanje u jednoj instituciji, socijalnoj instituciji, to ćemo također dokućiti, ali ima vremena za to. Nažalost, napravio sam zahtjev za vizu, odbili su ga i tad sam rekao, mislim da...
kako sam već pauzirao već jednu godinu posle srednje škole s fakultetom, nisam, malo me je strah bilo ostaviti još jednu godinu u Švicarskoj, ajmo reći protrati jednu godinu, odlučio sam se vratiti tu upisati u Bosni i Hercegovini socijalni rad i evo ga, nakon 3 godine završetka nastavljamo i ostale 2 godine. I moram reći, znači, ono što ste vi rekli, da nikad ne sumnjamo u sebe, bez obzira koje nedaće nas mučile. Jer vodim se tim da je moj križ jednak vašem križu. To što sam odrastao bez oba roditelja, to što sam odrastao u instituciji, ne mijenja nikakvu sliku mene kao pojedinca i mene kao sutra, ajmo reći, profesionalca, izgrađene osobe. Jer Bog dadne križ onoliki koji si spreman nositi. I tako, mogu reći da mogu usporediti svoj križ s vašim križem, sa križem, ne znam, osoba kojima je super u životu, jer da Bog nije procijenio da ga ne mogu nositi, ne bi mi ga davao toliko. Bravo, Marijane, lijepo je čuti tako snažno svjedočanstvo vjere od mladoga čovjeka. I spomenuo si malo prije kako ti je molitva pomogla u izboru smjera, u izboru zvanja što ćeš studirati. No, nisam sigurna mole li tako svi tvoji vršnjaci. Ti si to vjerojatno naučio u majčinom selu. Ne znam kako je to bilo u tvojoj obitelji u tom ranom djetinjstvu do 7 godina. Pa, obitelj je dosta prakticirala i odlazak na nedjeljnu misu, ali mislim da je se moja vjera doista nadopunila u velikoj mjeri i izgradio sam svoju ljubav prema njoj upravo kroz majčino selo. Jer majčino selo je ustanova koja uz sve ove aktivnosti koje nudi upravo temelji sve te aktivnosti na molitvi i zahvali upravo za sve što nam Bog pruža kroz svaki dan. Da naglasim, znači majčino selo jest ustanova koja upravo djeluje na osnovu hodočasnika, na osnovu dobročinstava. I upravo iz tih razloga trebamo zahvaljivati svaki dan Bogu upravo na tim ljudima, na osjećaju empatije za pomoć drugome. No, da si recimo odrastao u nekakvom drugom, u nekoj drugoj instituciji, nekom SOS dječjem selu i ne znam što sve, što naglašavam, majčino selo gaji dobre odnose i susrete s takvim drugim institucijama, ali recimo možda tamo nema govora o vjeri, nema molitve i tako dalje. Možeš li to nekako usporediti? Istodobno možeš usporediti sa svojim kolegama na studiju ili uopće mladim ljudima s kojima se susrećeš, sa svojim prijateljima, koji možda ne prakticiraju vjeru. Što tko dobiva, što tko nema? Što tko ima više? Da. Pa moram biti objektivan i iskren da bi vjerovatno da sam odrasao u nekom od SOS sela u Bosni i Hercegovini koja u svom sustavu, kroz svoje djelovanje, doista imaju jedan dobar vid smještaja. Ali je bitno i to ispunjenje sa duhovne strane. Vjerovatno ne bi u ovoj dozi, u ovoj mjeri gajio toliko emocija, toliko ljubavi prema samome sebi, prema bližnjemu, da nisam odrastao u ovakvom vidu ustanove. U SOS selima gleda se da se svačija prava jednako zastupaju. Ajmo reći neka multikulturalnost. Da se poštuje jednako i Bošnjak, i Hrvat, i Srbin. Poštiva se, ali uz poštivanje, znači tri su religije zastupljene, mislim da bi se izgubilo svojstvo vjere kao vjere, da ne možeš ispuniti sebe u potpunosti. Tako da ovdje sam dobio doista sve. Jednostavno, i sama Gospa je neprestano tu, koja bdije nad nama, znači usmjerava nas svakodnevno kroz naš životni put. Tako da moram reći da je velika, velika prednost ove institucije majčinog sela, u osnovu na SOS sela. Da sam završio tamo, ne mogu aludirati gdje bi završio, što bi danas sa mnom bilo, ali mogu samo zahvaliti Bogu, hvala mu što me smjestio ovdje gdje jesam. A tvoji prijatelji vršnjaci koji možda ne prakticiraju vjeru i ti, kako vam ide u životu? Imaš li ti možda, jesi li snažniji, jesi li sigurniji, jesi li manje u strahu u nekakvim određenim situacijama zato što imaš vjeru?
Pa vjerujte Višnja da je to doista lijepo što ste rekli, u smislu da nemam straha, jer danas sutra, nedavno sam, evo, u povodom svoje diplome napisao sam da sam spreman, u jednu ruku, pomirio sam se s tim da ću vjerovatno nakon pete godine kad završim master studije otići iz ove države, jer nemogućnost je pronalaska posla. Već sada računaš? Već sad. Moram razmišljati o budućnosti, jer već nas je dosta, ajmo reći, štancaju samo diplome, a nas je previše na birou rada. Objektivno socijalnih radnika. Ne sumnjam u svoje kapacitete, ne sumnjam u svoje sposobnosti, ali isto tako čovjek treba biti objektivan i ne može si stvarati određene slike u glavi, to jest nekog savršenog svijeta. Tako da sam spreman na to da ću otići, spreman sam i nije me strah. Zašto? Jer kroz ovih 17 godina, koliko sam u Međugorju, koliko moj put znači gradi upravo Božja volja, ne plašim se da on za 2 godine nema plan za mene. Kad je ove godine djelovao na moj život na ovaj način, gdje mi nikad ništa doista u životu nije falilo, smatram da se ne trebam plašiti ni za ostatak svog života. Rad, recimo, u majčinom selu kasnije? Ne znam koliko bi to sad, evo sad gledaš s profesionalne strane, kroz studij učimo različite i kolegije i kroz praksu vidimo dosta, tako da ne znam koliko bi bilo objektivno zaposliti se u ustanovi u kojoj si odrastao. Jer tu se javljaju različite emocije, tu se javljaju različiti vidovi situacija, kako najbolje pomoć djetetu, a opet ne znam vidim li se u tim područjima, to jest u tom području, ali ako je Božja volja da se tu sutra nađem, onda ću upravo uz njegovu pomoć i obavljati tu djelatnost. Da, a ti ćeš je opet prepoznati i osjetiti kao što si to već ranije imaš takva iskustva. Tako je. Vrijeme je za još jedan glazbeni predah. Bogu
ovoj prvoj emisiji u Došašću naš je gost jedan mladi čovjek koji je odrastao u majčinom selu. To naglašavamo zato što je ovo vrijeme u kojemu možemo razmisliti što mi možemo dobroga učiniti za druge. Evo, Fraslavko je učinio jako puno, to je sami Bog mu darovao takvu milost da pokrene takve projekte kakav je i projekt majčinoga sela. Pa onda svi ti ljudi koji tamo rade, sve te tete, sve te sestre, svi oni koji se na bilo koji način brinu, ali i oni koji tamo borave i koji uče i vjeru i sve drugo. No, naš gost Marijan Tustonja, evo, koji je nedavno dobio diplomu prvostupnika socijalnog rada i koji ne zaustavlja se tu, nego ide dalje, zanima me koliko ljudi, obično ljudi razmišljaju kada su djeca, pogotovo tako rano, pa kada ostanu bez roditelja, a tebi je nakon oca nešto kasnije i majka umrla, je li tako? Tako je. Otac je znači preminuo 2000. godine, meni je tada bilo 7 godina. Ja sam u selo došao 2001. Nakon mog dolaska, znači, majka je umrla 7 godina poslije. Da. Htjela sam reći koliko to stvara nekakve rane i zapravo ovo sam htjela upitati. Mnogi misle kada su djeca u takvim nekim institucijama da je to ono nužno za život. Neka imaju nekakvu hranu i onu temeljnu egzistenciju. Ne pomišljaju možda da će to biti budući intelektualci, akademski građani, a ti si na tom putu i zato nam je tvoj primjer izvanredan. Evo, možeš li to? Evo da se nadovežem na pitanje koje ste planirali postaviti kad ste spomenuli rane. Naravno, veli gubici kao što su gubici bioloških roditelja na dijete u toj dobi, znači znamo sami kako je dijete, to je svi oni koji imaju djecu u vrijeme adolescencije. Djeca su po samoj svojoj naravi malo temperamentnija, znači ne da im se ništa reći. U tom trenutku kad izgube, ajmo reći, tako neke bitne osobe u životu, kao da izgube pravac gledišta. I ono što pitate, upravo ja moram naglasiti, znači da nije bilo majčinog sela i upravo nauka Fraslavkovog kako postupati sa djecom koja dođu u majčino selo, kako se obhod prema njima, što im treba pružiti u datom trenutku, ja vjerovatno danas ne bi išao ovim putem. Znači, izgubio sam majku u toj, ajmo reći, jednoj od najgorijih faza u životu, to jest adolescenciji. U trenutku kad misliš da tvoj život počinje, tako neka vijest znatno udari na tebe samoga. Ali upravo, moram naglasiti, moja teta koja je danas dan, na koju gledam doista kao na drugu majku, ona na mene gleda kao na vlastitog sina. I evo, kad sam izašao iz majčinog sela i danas dan, pomaže me na bilo koji način koji je meni potreban. Jednostavno se nadopunjujemo. Znači, bila je u tom trenutku najviše uz mene ona i pružila mi je osjećaj pripadnosti. Dala mi je ljubav. Dala mi je potporu u tom trenutku. Bez obzira što su u to vrijeme, u toj kući, bilo nas, tada se već broj smanjio, nas možda 9. Ali je jednako imala vremena i za mene, i za moje potrebe u tom trenutku. Znači, nalazio sam se u nekom vidu procesa tugovanja, u kojem sam se nalazio možda sljedećih 3, 4, 5 mjeseci. Ali je neprestano bila uz mene i davala mi potporu i motivaciju da to prebrodim. Fraslavko, čini mi se, ima jednu knjigu naslovljenu Daj mi svoje ranjeno srce. Slažem se, da. Da, kada se ima ranjeno srce komu dati, onda se ono izliječi. Jel? Baš tako. A sada ove predrasude da iz takvih institucija rijetko mogu ići tako zdrave i inteligentne osobnosti. To su samo stereotipi, to moram naglasiti. Ali moram dati i pohvalu i ajmo reći, kako bi se izrazio, majčino selo je još jedna od institucija koja pruža upravo svojim štićenicima i nakon prema statutu,
Znači, Majčino selo ima za dužnost da brine o djeci do njihove 18. godine, u biti dok ne završe srednju školu. Da, to je većina takvih institucija. Tako je, većina u Bosni. I onda zapravo se djeca nađu na vjetrometine, nigdje, nemaju kamo. Da. A kako je to u Majčinom selu? U Majčinom selu, hvala Bogu, na njihovoj dobroj volji, upravo svim onim potencijalima koje sebe smatraju potencijalima, znači ne stavljaju svoj izbor u prvi plan, u smislu da će oni odrediti ko će studirati, a tko neće. Nego svima daju mogućnost. Ako si spreman se uhvati u koštac sa studijem, ako si voljan studirati, ako si se pokazao kroz svoj srednjoškolsko obrazovanje, daju mogućnost svima onima koji žele nastaviti dalje da upravo to i učine. I dalje možete stanovati tamo? Gledajte, dok studirate i zbog predavanja i svih ostalih, ajmo reći, nemogućnosti, Mostar Međugorje je nekih 26-7 km, bilo bi fino. Ja sam prve godine pitao tadašnjeg frata koji je bio zadužen za Majčino selo, da li ja mogu vozariti iz Majčinog sela, jer smatrao sam da ja to mogu. Kako drugi mogu vozariti od svoje kuće, što ja ne mogu vozariti od svoje kuće, uzeti mjesečnu kartu koja ne iznosi toliko puno, pa da idem na predavanje, s predavanja kući, pomognem u kući, oko kuće, kao i svaka normalna obitelj. No u to vrijeme, možda i to bio Božji plan, uspostavilo se da ne bi moglo funkcionirati jer na prvoj godini sam imao previše predavanja i ne bi stizao kako je bilo ujutro, tako popodne, tako da selo nastoji i u tom pogledu pomoći djeci da im se nađe ili dom ili odgovarajući stan ili da se oni jednostavno povežu pa da nastave živjeti zajedno u dvosobnom, trosobnom stanu, jednostavno da se gradi taj kontakt i nakon sela da s tim priča sa selom ne završava. Bravo. Sada još uvijek stanuješ u Mostaru u mjestu studija? Tako je. Evo, već četvrta godina stanujem u Mostaru. Privatno ili u domu? Trenutno sam u stanu. Dobro. I mogu reći da sam prezadovoljan što napokon imam neki svoj prostor. Koliko god sam naviknut na zajedništvo i život u zajednici, toliko jednostavno čovjeku je nekad potreban i mir. Razgovor sa samim sobom, na kraju krajeva kroz molitvu s Bogom i jednostavno čovjek, ja sam se iskreno malo, evo nakon treće godine zasitio, što evo kroz svih evo 17 godina uvijek sam živio sa 7-8 osoba, nije to meni smetalo, ali želio sam se okušati malo kako je živjeti sam. Na kraju krajeva naučili su nas sve u selu, od peglanja, od čišćenja, od kuhanja, tako ajmo na kraju krajeva isprobati sve to. A možda bi bilo dobro, računam uvijek s tim da imamo neke nove slušatelje koji ne znaju što je Majčino selo, pa evo hajdemo ih malo upoznati, evo mogu ja ponešto reći, možeš ti. Majčino selo, evo ja ću početi, je jedno područje u Župi Međugorje, nalazi se na putu prema Bijakovićima, mjestu Gospinoga ukazanja, i to je bila jedna onako zaravan, kamenita i kršovita kakve jesu u Hercegovini, i onda je Fraslavko vidio u svojim vizionarskim pothvatima da bi se tu moglo organizirati pravo selo, pa su napravljene kao obiteljske kuće, prave obiteljske kuće, razmještene kao u jednome uobičajenom selu, kako sela izgledaju u našim područjima. Svaka ima čak svoju malu okućnicu, dvorište, trijem, terasu i tako. Koliko ima takvih kuća u Majčinom selu? Znači, u početku je Fraslavkova ideja, to jest mogućnosti su ta vremena bila 95. godine da je napravio prvo 5 kuća obiteljskih, ali i samim porastom, ajmo reći, financijskih sredstava, ali i potražnje za domom da se udomi, to jest da krov nad glavom drugoj djeci, na kraju imamo 7 obiteljskih kuća. I što ste rekli, Višnja, svaka kuća ima i svoju okućnicu i svoje vrtao, znači u kojem cvijeće, tako je. Znači učimo od svih onih sastavnica što svaki dječak, svaka djevojčica kroz svoje odrastanje uči sa svojim vlastitim ocem i majkom. U obitelji, obiteljske da. Kuće, tako da je to bilo zaista humano stanovanje i danas je tako. Tako i je. Onda je kasnije napravljen i dječji vrtić u sklopu Majčinoga sela
i to opet na način, opet vizionarski, na Fraslavkov način, da djeca ne budu tu samo ona malena koja pripadaju majčinom selu jer nemaju drugog doma, nego djeca od svuda, svi roditelji koji žele dovoditi djecu u vrtić, tako da je kapacitet negdje 170 najmanje mjesta i da se djeca socijaliziraju od najranije dobi. Tako su evo socijalizirani i ovi odrasli. Evo naš gost Marijan Tustonja je također jedan normalan mladić, kao što sve pokazuje. Želiš još neku rečenicu reći o majčinom selu, o... Pa moram samo se nadovezati kad već pričamo o Fraslavku u drugom svjetlu, u smislu da je Fraslavko prije svega bio jedan dobar profesionalac. Fraslavko je uz svoj redovnički život imao i završen fakultet i upravo ja mislim da je upravo iz povezanošću njegovog studija, sad oprostite ako sam pomiješao, mislim da je pedagogija u pitanju. Nisam siguran, ili je psihologija ili pedagogija? Mislim je psiholog i psihoterapeut. Aha, e onda super. Da. Onda, tako da je povezao i taj dio. I teolog. Znači sve. Tako da kad govorimo, evo kad ste spomenuli vrtić kao jedan primjer, znači Fraslavko je radio na inkluziji, to jest uključivanju kako nas samih djece iz majčinog sela u zajednicu, tako je želio adaptirati, to jest povezati zajednicu sa samim majčinim selom. I upravo je vrtić poveznica tog njegovog, te njegove ideje. Od vrtića znamo sve počinje. Tu djeca počinju od najranijih dobi učiti od brojeva, ali tako uče se i ponašati u društvu, uče se ponašati s drugima i razmišljati o drugima i o njihovim potrebama. Bez obzira koliko djeca bila mala, ali znamo da su sposobna mnogo. Da. Evo, sada ćemo opet zasvirati, opet ćemo se nakratko odmoriti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga otvorit ćemo i naš telefon čiji je broj 036-653-581. Ako se netko od naših slušatelja želi uključiti u emisiju i možda upitati nešto našega gosta Marijana Tustonju, koji sa samo 23 godine života ima jedno veliko i bogato životno iskustvo, iskustvo vjere, iskustvo života u puno vidova, pa evo i dobar je student, ali možete nam napisati SMS poruku i poslati na broj mobitela 063-455-655 ako želite nešto pitati našega gosta ili reći nekaj svoj komentar, neko svoje iskustvo. Dobrodošli.
Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, kao što smo kazali, ako se i vi želite uključiti u našu emisiju, emisiju Susret, to možete učiniti na dva načina. SMS porukama na broj mobitela 063455655 ili telefonskim pozivima na broj 00387 36653581. Naš je gost mladić, 23 godine star, Marijan Tustonja, koji je nedavno diplomirao, postao je prvostupnik socijalnog rada, rođen je u Novoj Biloj u Bosni, odrastao u majčinom selu u Hercegovini u Međugorju i evo poruke nam već stižu, pa ćemo pročitati. Marijane, evo što pišu naši slušatelji. Hvaljen Isus i Marija, lijep vam pozdrav, kako je lijepo čut vašega gosta, tako mlada, tako hrabar i pun duha svetoga. Samo tako nastavi, dragi mladiću, i moli se Gospi da ti pokaže na djevojku koja će te usrećiti, a i ti nju. Ili možda dobiješ poziv za svećenika, tako lijepo govoriš, da sam na početku, nečuvši tko si, misla da si netko od mladih svećenika. Zanimljiva poruka, je li tako? Da. Gledajte, ni u tim situacijama čovjek ne može sam odlučivati, tako da kaže li Bog da je njegova volja da se zaljubim, da imam djevojku, neću se suprotstaviti tomu, ali isto tako pozove li me u svoju službu, isto tako se neću suprotstaviti tomu. A kako ćeš čuti glas? Kako ti čuješ taj glas? Kako ti čuješ što ti Bog želi reći? Pa, mislim da Bog na naše živote djeluje kroz dosta male sitnice. U svakidašnjem znači životu, u svakidašnjem kontaktu sa drugim osobama, on pokazuje svoju prisutnost u našim životima. Mogu reći da ne znam, evo kroz ovaj poziv, jer ja doista socijalni rad ne smatram kao strukom, kao profesijom, jednostavno se zato moraš roditi, u biti dobiti poziv za tim poslom. Smatram da Bog, evo, kroz ove 3 godine, kroz moje neformalno obrazovanje, da je dosta utjecao na moj život upravo kroz druge ljude, upravo kroz djecu s poteškoćama u razvoju, kroz različite vrste humanitarnih akcija koje smo radili na fakultetu. Tako da Boga ne moramo samo zamišljati, ne smijemo očekivati da će nam se javiti u snu, da će nam se javiti, ne znam, na načine na koje mi smatramo da, ne znam, na kraju i telefonskim pozivom nemoguće. Tako da, evo, Bog je među nama višnja na kraju krajeva. Znači, samo ga Bog treba je, čuti. Tako je. Znači, trebamo osluškivati što nam želi reći. Druga poruka, pozdravljam naše drago dijete Marijana Tustonju i s ponosom ga slušam i sretna sam što ga poznajem, Darija. Znam i ko je i zahvaljujem joj se prvenstveno, znači jedna od odgajateljica u našem majčinom selu i upravo svi ti ljudi koji danas čine moju obitelj, da tako kažem, upravo su zaslužene za to što ja jesam danas. Jer podrška, koliko god nekad smiješno zvučalo, ali doista je neophodna i bez nje ne može čovjek da ne opstane. Mir i dobro, Tomislav, koji su uvjeti bitni za ulazak u majčino selo? Koji su uvjeti bitni? Ja kad sam dolazio u majčino selo, prvenstveno se radilo znači o slučaju koji je trebao što prije, znači djeca su trebala što prije smjestiti u ustanovu jer majka nije imala, kao što sam naglasio, financijskih sredstava da se da uzdržava nas, tako da smo išli posredstvom našeg župnika u mjesnoj crkvi Brajkovići, tako da smo išli preko crkve. Danas je malo teže. Kako bi se reklo, danas sve mora proći kroz centar za socijalni rad. Tako, dok centar ne da odobrenje, znači djeca ne mogu biti smještena u ustanove. Ne znam kako bi rekao, ne poznajem toliko taj sistem, bez obzira što sam studirao to. Koliko god teorija nekad značila puno, toliko, vjerujte mi, praksa znači, a kroz naše školovanje manjka nam je.
nikad je dosta, tako da ne bi volio špekulirati o takvim nekim stvarima, ali mogu preporučiti samo dragom Tomislavu da u slučaju da postoji centar u obližnjoj zajednici iz koje dolazi, da se raspita u obližnjem centru kako sve funkcionira. Svaka čast, Marijane, tako si mi uljepšao večer i tjedan i velik si u Božjim očima, jer sam i ja imao sličnu situaciju u svojoj obitelji i dečko je završio za svećenika. Slušatelj iz Mostara. Hvala evo i Mostarcima što nas slušaju. Drago mi je što u ova doba, nadam se da je mlada osoba bez obzira, ko, ne želim nijekat postojanost starijih osoba, ali drago mi je da što više mladih da nas sluša. Da, Marijane, ja bih se još kratko zadržala na onom tvom odlasku. Računam s tim kako ćeš ti eventualno, ako drugšija bude Božja volja, lako ostati ovdje jer ćeš to prepoznati. Ali što misliš o danas tolikim odlascima mladih ljudi? Evo, tvoja Bosna ostaje pusta, evo Hercegovina nam se iseljava, a ti si je usporedio na samom početku razgovora da je bila puno postojanija i bogatija nekakvim resursima za život nego Bosna. Tako je, moje neko gledište jest da je Hercegovina uvijek bila nekako prosperitetnija, imala je više mogućnosti nego sama Bosna. Ne želim ulaziti u povijest koliko je se sam rat odrazio na ta dva područja, ali nekako narod u Bosni, evo, koliko god naši iz Hercegovine odlazili, mislim da ih iz Bosne sve više i više ide nego iz Hercegovine. Ali znate onda koliko je, kako bi se reklo u narodu, znate koliko je sati kad narod iz Hercegovine odlazi iz ovih područja? Ima li malo i pomodarstva, odnosno želje za istraživanjem i upoznavanjem novih područja, novih svjetova kod mladih ljudi? Gledajte, većinom, znači, evo sad ne idu samo mladi, ne idu samo očevi, nego odlaze cijele obitelji. Sad, koliko bi se to vezalo za, ajmo reći, izviđanje, kakav je to drugi svijet, treći svijet, mislim da je više potreba za egzistencijom uzrok odlaska mladih, ali i cjelokupnih obitelji. Mladi su, ja evo, s mog stajališta gledajući, mlad sam i želim omogućiti sebi u životu nešto više. Vjerujem u ovu državu, ali koliko god vjerujem, ne vidim, evo kroz ovih 25 godina nakon rata, ne vidim neke drastične pomake. Da, evo, još jedne poruke. Kada dođu dani grubi, sjeti se da te Bog ljubi, Tomo. Hvala lijepo. Hvala na ovim lijepim stihovima. No, preporučila bih možda, evo, ovih dana je kao jedan in memoriam generalu Slobodanu Praljku emitiran njegov film koji je režirao povratak Katarine Kožul. I ako se gleda s te pozicije kako je film režiran, zbilja briljantno, izvanredno. Ali ako se pogleda i sadržaj filma bez obzira na taj in memoriam i ovo što se događalo, može se vidjeti što znači odlaziti u inozemstvo. To se odnosilo na one 60. i kasnije godine kada se masovno odlazilo bez obitelji. Koje su to tragedije? Je li bilo uvijek potrebno? Je li bilo nužno? Je li se našla sreća? Preporučila bih svakomu da pogleda taj film Povratak Katarine Kožul u smislu opravdanosti odlazaka i onoga što čovjeka čeka neočekivano, jer ne znamo što nas čeka. Međutim, ipak smo ovdje da nam Marijan da neke poruke, a ne ja. Pa evo, Marijane, sigurno imaš puno toga reći. Imaš reći nešto i osobama koje odrastaju u institucijama i ne znam što još želiš poručiti. Što želim poručiti? Volio bih reći doista da mladima da ostanu. Ali isto tako razumit ću i sebe i njih ako odu odavde. Zašto? Sustav politika nam doista kroji sudbinu, ajmo tako reći. Ovdje bi trebala doista drastična promjena našeg cjelokupnog političkog sustava da bi se neka promjena dogodila. Ali tko će nam donijeti promjene i drugčije djelovati ako ne mi? Tako je.
I jedan mlad čovjek, odnosno vi, mladi ljudi koji sada završavate fakultete, vi trebate biti jamstvo tih promjena, donijeti promjene, biti čestiti, pošteni, odgovorni, vizionari i povesti drugim smjerom ovaj narod. Slažem se, Višnja, slažem se u potpunosti. Takvog sam razmišljanja, ali opet pojedinac doista sam ne može ništa učiniti. Kad bi se okupila, kad bi narod vidio da doista mladi koji izlaze iz visokoškolskih institucija, to nisu mladi koji su stekli diplomu na način da su tu dolazili, odradili to čisto da odrade. Mladi su naučili nešto. Mladi žele promjenu. Mladi žele uspjet. Ali ih se sputava u neku ruku. Ne znam, meni je suludo, na primjer, baš sam nedavno izgubio živce, što bi se reklo, na primjer, vodi se polemika neprestano o Pelješkom mostu, koji s Bosnom i Hercegovinom doista, ne želim ulaziti, kažem, u te političke stvari. Moja procjena je da nema nikakve veze sa Bosnom i Hercegovinom i sa našim djelovanjem kao države. Ali, što se ne potežu tolika pitanja, evo, za opstanak mladih u Bosni i Hercegovini? Aj nek im se ponudi više radnih mjesta, nek im se ponudi bolji obrazovni sustav. Znači, to su sve pitanja koja mogu djelovati. Znači, mladi na taj način mogu osluhnuti da ih država čuje. Da, Marijan, imamo jednu poruku iz Njemačke. Hvaljen Isus je Marija, veliki pozdrav iz dijaspore. Drago mi je što je glas mira i ljubavi stigao sve do Njemačke. Pozdrav mom sugrađaninu Marijanu. Potpisa nemamo, jel to sugrađanin iz Nove Bile ili iz Međugorja, Majčinoga sela, ne znamo. Pozdrav i gospodi u dijaspori. Da, što još reći, na kraju nam lagano protiče vrijeme emisije, ističe. Evo, želim stvarno reći svim mladima, bazirat ću se malo više na osobe koje su slične životne situacije kao što sam ja, da doista nikad ne gube volju. Nikad ne gube entuzijazam, nikad ne gube volju za napretkom, jer koliko god vam život nosio nekakvih nedaća, toliko vam Bog više može pružiti pozitivnih stvari u životu. Jer, kako ono kažu, u svakom zlu neko dobro. Tako, vodimo se nekako tim, jer kažem vam svima, svaki, nemojte nikada opterećivati se i gledati na druge da je nečiji križ teži ili nečiji blaži. Nije istina. Svaki križ je jednak na svoj način, jer Bog vam ga je dao upravo iz razloga zato što je procijenio da ste ga sposobni nositi. I nikad nemojte kukati. A ja ću biti slobodna dodati zahvalu onima koji pomažu institucije kakva je Majčino selo. I evo, i na ovom primjeru ste mogli vidjeti, dragi naši slušatelji, koji činite dobra djela, da to nikada nije uzaludno. Evo, tamo djeca žive, iako nemaju roditelje, imaju hranu, imaju dom, imaju dobar odgoj, odgoj u vjeri i postaju zdravi mladi ljudi i nositelji budućnosti, kao što je naš gost Marijan Tustonja. Tako je, Višnja. Na mladima svijet ostaje na kraju krajeva, kažu. Da, da. I zato, evo, hvala svima koji mole za mladež i koji ulažu u njih. A tebi hvala što si došao u emisiju Susret. Hvala vama, Višnja, na pozivu, doista. I do neke nove prigode lijepo pozdravljamo i našega gosta Marijana, za kojega još stižu SMS poruke što tu imamo. Kaže, moj Marijane, neka te Bog blagoslovi, kako te mogu naći kad dođem u Mostar, rado bih te vidjela. E sad mi ne znamo tko nam to piše. Pa ako pošaljete svoj kontakt i ako želite pošaljete i novu SMS poruku u kojoj ćete napisati zašto želite susresti Marijana, onda možda dobijete i neki odgovor. A mi s ovim završavamo večerašnju emisiju Susret, koju je tonski realizirao Davor Dragićević, uredila i vodila Višnja Spajić, a naš je gost bio, još ću jedan put ponoviti, mladić koji je rođen u Novoj Biloj, odrastao u Majčinom selu, Marijan Tustonja. Ovih dana je proslavio promocijom diplomu prvostupnika socijalnog rada, nastavlja dalje studirati, ali i ići uzignute glave i bez straha kroz život. I, dragi naši slušatelji, lijepo vas pozdravljamo do nove emisije Susret za 7 dana u isto doba.
ništa.